Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Ja sam rekao još prije, tijekom seminara u Zagrebu i čak tijekom seminara u Rijeci, kako se radujem ovom seminaru u Kutini, da je ovo moja tema. Tema je bitna. Ja vjerujem da su to sve shvatili po putu, shvatit ćete još bolje, dublje, ako odvojite vrijeme da bi knjižicu pročitali. Knjižica je dakle gotova, dostupna je, bit će na stranici Akademije, dostupna za skidanje, bit će dostupna na upit. Možemo je poslati svima onima koji je, hoće imati u ruci, tako da koji sve druge knjižice, mi ih dijelimo besplatno. A Isus, koji je Krist, gospodar neba i zemlje, vlasnik svih nebeskih riznica, ima načina onima koji mu nesebično služe. Hvala ti, Isuse, osigura sredstva da njegovu riječ koju su primili s visina mogu razdijeliti svima potrebitima. Zato se ne morate brinuti, ali za one koji to još nisu shvatili, slijede dva seminara, jedan u Vinkovcima, jedan u Osijeku, pa će svi shvatiti. Hvala ti, Isuse. Seminar u Vinkovcima, Isusove riječi, tražite kraljevstvo Božje i njegovu, znači Božju pravednost, i sve ove ili ostale stvari vam se hoće nadodati. To je meni osobno najvažniji stih u Svetom pismu i misija stoji na tom stihu. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. I onda, seminar u Osijeku, isto Isusove riječi, ovaj put iz Luke 6.38, kaže, mjera s kojom mjerite, vama će biti izmjereno. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. No, ja bih htio vama dati jedan mali rezime ovog što smo do sad napravili na seminaru i koja je bila moja namjera kad sam ovu temu izvadio i odlučio je objasniti. Vi znate da ja gledam u ono što se događa oko nas, u stanje, u narodu, da po budnosti duha ja vidim gdje je problem i zbog ljubavi koju imam, on meni da rješenje za taj problem i onda ja to rješenje predstavim svima i to je također temelj ove misije. To je ljubav prema onima koji su obmanuti i zbog neistine na krivom putu i u velikoj opasnosti da propadnu. Ovo što smo mi ovdje objašnjavali je od iznimne važnosti s obzirom da daje jasnu ideju o Bogu. A ideja o Bogu određuje naš način života na zemlji bez obzira da li smo nevjernice, to nas nije toliko zanimalo, ili smo vjernice. Naša ideja o Bogu određuje naše usmjerenje prema Bogu. I naše djelovanje, hvala ti, Isuse, u odnosu na njegove upute. Volimo te, Isuse. Od kojih je prva ili prva zapovjed da njega jedinoga najprije spoznamo, a onda da ga ljubimo cijelim našim bićem. Ja sam objasnio bez ikakve dvojbe, znači to jednostavno nema mogućnosti da ostane dvojba za bilo koga tko je slušao, tko je voljan. Ja sam objasnio vrlo jednostavnim jezikom, po mudrosti koja mi je dana u svojoj jasnoći na svjetlo čiste istine, da ljudi današnje kršćanstva, a pri tome mislim i na protestante i na katolike, a kad kažem katolike, jer to me nekad pitaju, to uključuje i pravoslavce, to je ista kategorija crkve, da oni nisu u stanju vršiti prvu zapovijed zbog lažne doktrine o trojstvu osoba što se tiče protestanata, katolika i pravoslavaca, i onda ovi drugi zbog mnoštva svetaca i zbog same Marije. Ovaj seminar, jednom ako ga duša shvati, to jest ako svjetlo koje je ovdje stavljeno na svjećnjak osvijetli dušu, a ono to može, on hoće razoriti u potpunosti
te lažne doktrine o trojstvu osoba, onda marijansko kršćanstvo i svetačkologiju, sasvim će ih razoriti. I to je moja namjera. Ja sam više puta rekao da je ovo aktivna misija boraca za istinu. Oni ne zaobilaze sotonsko gnjezdo, oni ga traže da bi ga uništile. Ovo je misija traženja neistine da bi se neistina uništila. Stoga ovaj seminar kao nijedan do sad i ova knjižica kao nijedna do sad razara doktrinu o trojstvu osoba, što je lažna doktrina, time obmanjujuća i time sotonska i time štetna za dušu. I isto tako marijansko kršćanstvo u što su uključeni i sveci. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Gledano sa strane, od strane neupućenih ljudi, možda se misli kako sam ja neprijateljski nastrojen prema ljudima, budući ja jasno razotkrivam njihove neistine i onda ih direktno napadam da bih pobio. Ali to je samo zbog nepoznavanja prirode stvari na njihovoj strani. Ja uvijek kažem ljudima, kad netko, onako čisto razumski gledano, kad netko dolazi u ovakvoj sile, u ovakvom naletu, s ovakvom jasnoćom i uvjerenjem i ovako istupa javno, ili je potpuno poludio, ili zna nešto što oni ne znaju, ja vam moram reći da ovo drugo. I to se hoće potvrditi u srcima svi koji su voljni, a vi ste dokaz toga. I vi koji ste dokaz toga ste u rastućem broju. I to se ne može zaustaviti ako je ovo čista istina, a jest. Stoga, prije nego što ponovo sagledam ono najvažnije o čemu smo ovdje govorili, a to je tko je doista taj jedan jedini svemogući Bog koji je ujedno i naš Otac, kojemu jedinome pripada i treba pripadati svo naše obožavanje prema prvoj zapovjedi. Hvala ti Isuse. Ja bih vam htio dati neke uvide najprije iz duhovnog svijeta da razumijete, a onda po objašnjenju iz duhovnog prostora da razumijete od čega na ovaj način mi spašavamo voljne duše koje su bez ovog nauka obmanuti doktrinama njihovih crkava u velikoj opasnosti da ne uspiju na ovom zemaljskom hodočašću. To znači da ne postignu svoj zemaljski cilj. Hvala ti Isuse. Njega nije moguće postići taj cilj bez da vi vršite prvu zapovijed. Nije moguće. Znači cilj je uspostaviti narušeni odnos s Ocem. Zato živimo na zemlji. I taj narušeni odnos se uspostavlja kad se na ispravan način vrši prva zapovijed. A to je spoznaj. Ovo je dostupno razum. To se ne može iščitati bez duhovnog značenja, ali se može iščitati. Marko 12, 29 i 30. Slušaj Izraele, Gospod Bog naš jedan je Gospod. To znači moraš spoznat tog jednog. E kad si ga spozna, i to je logično, to se vidi na svakodnevnoj razini suživota s ljudima i međuodnosa, ti ne možeš ljubiti nekoga koga ne poznaješ. Ti s njime ne možeš uspostaviti odnos. I tog jednog jedinog Gospoda i Boga, jednom kad si ga spoznao, ja sad dodajem, jer to oni ne znaju, da bi uspostavio narušeni odnos zbog čega biće pati, jer je odvojeno od izvora sveg blaženstva vlastitom voljom. Dakle, da bi uspostavio narušeni odnos, onoga mora svoje voljno ljubi svom dušom i srcem i umom i silama tijela svog. Jer na taj način, slobodnom voljom, koja se ne može dokinuti, jer je to zakon vječnog reda, da bi naš Bog Otac ostvario svoj naum, a to su postojanja njemu potpuno nalik,
bogovi, malim slovom, koja uživaju istu kvalitetu života kao i on, u zajedništvu s njime u vječnosti. Hvala ti da bi on postigao taj cilj, slobodna volja se ne može dokinuti. Stoga biće koje svoje voljno odbilo oca, priznat, i odbilo njegovu ljubav u oholosti, ne može uspostaviti narušeni odnos, bez čega je odvojeno i u agoniji pati. To je stanje ljudi, ako ono to ne napravi svojom voljom, jer je svoje voljno i narušilo odnos. I dok ono njega ne spozna i ne prizna, ono mu ne može dati svu ljubav. Dok mu ne da svu ljubav, ne može otvoriti srce da primi od njega. I dok je tako duša ili palo biće odvojeno od njega, ona je u stanju slabosti i mraka i time agonije, i to je stanje među ljudima. Ljudi su u katastrofalnom stanju, bit će još gore, a onda dolazi kraj, baš zbog toga. Jer neće biti bolje i ne može biti bolje, ovaj narašta ide u propast, pojedinci će se spasiti i dolazi kraj da stvari vrati u red. Kraj koji je pred nama je povratak stvari u božanski red. Ljubave. Stoga da vi vidite od čega ja spašavam te ljude, to jest gdje oni srljaju slijepo, vođeni od strane slijepih vođa, i svi padaju u jamu, Matej 15:14, i ja vam hoću nešto pročitati iz Swedenborgovog duhovnog iskustva. Znači, na njegove oči on gledao godinama. Ovo je iz knjižice o svecima. Mnogi rimokatolici, posebice redovnice, kad uđu u duhovni svijet, traže svece, posebice one čijem redu pripadaju. Mislim, to se može iščitati u svakodnevnom životu što se tiče usmjerenja i misli, a tamo ostaje isto kad ostavi tijelo, jer si ono što nosiš u sebi. To je sve lako vidjeti. I zapanjeni su što ih ne pronalaze. Ali nakon toga ih se nauči, to je prime poduku, da su ti sveci izmiješani ili sa onima koji su u raju, ili sa onima koji su u nižim predjelima zemlje, to znači u sumračnim predjelima, te da ni na jednom ni na drugom mjestu, bez obzira gdje se nalaze, ne znaju ništa o tome da ih ljudi zazivaju i obožavaju. To ništa ne dopire do njih. Zabrana je na dopiranju, jer ih to uništi zbog prisutnih nečistoća, ih se čuva od toga. Hvala ti, Isus. A oni koji to znaju i koji žele da ih ljudi zazivaju, to znači obožavaju kao svece, padaju u ludilo i pričaju gluposti. Zbog krive ljubavi tebi se pamet poremeti, koji na zemlji. Ljudi koji ovdje na zemlji, pričamo vjernicima i nevjernicima, ne mogu shvatiti ove jednostavne stvari, to je zato što su poremećeni u ljubavi i zato im je razum poremećen. I najjednostavnije stvari ne vide, kao recimo obožavanje jednog Boga i vršenje prve zapovjede. Tko to ne vidi, on je duhovno poremećene svijesti. Razumijete? Tko ne vidi ovo što je bilo objašnjeno na seminaru u svezi spoznaje jednog jedinog istinitog Boga i obožavanja samo njega cijelim bićem, to je zato što je poremećene svijeste. A poremećena svijest ukazuje na poremećenu ljubav, jer ljubav ograničava svijest ili je proširuje. Hvala ti za to ovo. Znači, oni koji su u krivoj ljubavi i žele da i drugi obožavaju, u njihovoj svijesti je zamračenje i oni pričaju gluposti i polude, to jest ponašaju se nenormalno. Obožavanje svetaca, ovo sam vam htio pročitati, je bitno, je na nebu takva odvratnost, tako nešto gnjusno, da i sam pomen na to pobuđuje užas, misli se kod anđela, tako je i kod mene isto. A bilo bi i kod tebe da si u pravoj ljubavi. Obožavanje svetaca je na nebu takva odvratnost da i sam pomen na to pobuđuje užas. Pazi, zašto? Zašto? Ovo njima izmiče i to je stanje poremećene svijesti.
Znači, to nije zdrava pamet o kojoj govori 2 Timoteju 1.7 ili razboritost, nego to je poremećena svijest. Jer ovo je toliko jednostavno da to svatko može razumjeti. Ali oni koji ne razumiju, njihova je svijest zamračena i pod utjecajem zlih duhova. Razumijete? To je toliko jednostavno. Ovo za spoznaju jedinog Boga i da svo obožavanje ide njemu i da je sve u njemu i po njemu i za njega i da je on u Kristu svoj punini i da sve mora ići k njemu. To je toliko jednostavno. Hvala ti Isuse. Da svatko može razumjeti. Ali oni koji ne razumiju, to je zato što im je um pod krivim utjecajem i njihova svijest je time poremećena. Hvala ti Isuse. Obožavanje svetaca je na nebu takva odvratnost da i sam pomen na to pobuđuje užas, pošto u onoj mjeri, zašto? Ovo je toliko jednostavno da je nemoguće da nekome izmakne tko ima istinsku ljubav prema Isusu. Nemoguće. Da i sam pomen na to pobuđuje užas, jer ili pošto u onoj mjeri u kojoj se, ja dodajem, namjesto Gospoda Boga obožava ili štuje neki čovjek, u istoj toj mjeri je obožavanje zakinuto Gospoda. Znači, ovo je toliko jednostavno da nema osobe koja ovo ne može shvatiti. Ali oni koji ne shvaćaju, ne shvaćaju zbog poremećenog stanja njihove ljubavi i time svijesti. I to pokazuje na jako teško stanje zamračenosti u narodu. Ovaj seminar nudi priliku da se oni izbave od toga, da spoznaju jedinog Gospoda i Boga i da njega jedinog obožavaju, što uključuje i sve molitve, sva klanjanja, sve zahvale, svu slavu, svu čast i svu hvalu. Ne smije ostati 1% za nekoga, jer nije sve. Ne smije ostati 2% za nekoga, jer onda nije sve. Jer u onoj mjeri u kojoj se obožava neki čovjek, u istoj toj mjeri je obožavanje zakinuto Gospodu. Jer u tom slučaju se ne može obožavati jedino Gospoda. A to je prva zapovjed. Znači, dostupno je svima, samo ako su voljni, a voljni su ako imaju išta dobra u volji. Dostupno je svima shvatiti da prva zapovjed isključuje da se ikome drugome, osim Gospodu i Bogu, koji jedini to zaslužuje i kojemu jedino to pripada, a to je Isus Krist, Ivan 20, 28, usmjeri bilo koji dio, u bilo kojoj mjeri, u bilo kojem postotku naše duše, srca, uma i tijela. I ako te bilo tko ili bilo što odvlači od istine tog obožavanja, dostupno je razumu da je to djelovanje protivnika. A volimo te Isuse. Znači, ljudi koji ovo ne razumiju, oni su poremećene svijeste. Zbog krive ljubave su dozvolili utjecaj zlih duhova, koje pismo naziva upravljači mraka na ovom svijetu, po Efežanima 6.12, za koje je Heginu Isus rekao osobno da su svi opsjednuti tim duhovima koji su ateiste i svi kršćani koji ne žive evanđelje. A ovo je evanđelje. Evanđelje spozna jedinog Gospoda i sve njemu. Ovo ću vam ponoviti. Ja vas želim spasiti od ovog. I ovaj seminar ima tu silu, ima tu moć, i ova knjižica ima tu silu i tu moć. Jer vi morate shvatiti da onaj koji krši prvu zapovjed radi najveću štetu. Prva je najveća, najvažnija, i kršenje prve afektira sve drugo. Jer prva daje život svemu drugom. Ona je korijen stabla, ona je život stabla. I ako razrežeš korijen stabla, sve vene
a čovjek je stablo i zato nema plodova života u narodu. Jer je korijen stabala odrezan sa lažnom doktrinom o trojstvu, sa mariologijom i sveta totologijom. Ne znam kako se to stručno zove. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Pazi, od ovog nema odbrane. Ovo svatko pre zdravoj svijesti, a trebala bi biti zdrava svijest po duhu, 2 Timoteju 1.7, ovo razumije. Pazi, sam pomen na to da se bilo koliko, kako obožavanje daje i jednom čovjeku, a ne samo Gospodu, stvara užas kod anđela. Jer, ovo svi mogu razumjeti, u onoj mjeri u kojoj se obožava neki čovjek, to znači bilo što. Bilo što. Bilo što. U istoj toj mjeri je obožavanje zakinuto Gospoda. Jer u tom slučaju se ne može obožavati jedino Gospoda. A kad se ne obožava jedino Gospod, onda se događa razdvajanje koje uništava vezu s njime i životnu sreću koja izvire iz te veze. E, zato nema radosti i mira, jer nema veze. A ovdje smo zbog veze. O, volimo te Isuse. I to ljubavne veze. Veza uvijek ljubavna. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jel ovo vi razumijete? Ovaj seminar ima moć i to mu je namjera. I ova knjižica ima tu silu razoriti to. Jer ovo je dostupno razumu. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Hvala ti Isuse. Ja ću ovo ponoviti. Ovo je obrnuto od ovog što mi ovdje izlažemo i što uči pisma i što objave uče i što po duhu svatko treba u srcu hvalati i se primiti kao njegovu vlastitu objavu. Dakle, obožavanje ili klanjanje svecima na nebu je takva odvratnost, hvala ti Isuse, da i sam pomen na to pobuđuje užas. Jer u onoj mjeri u kojoj se obožava neki čovjek, u istoj toj mjeri je obožavanje zakinuto Gospodu. Jer u tom slučaju se ne može obožavati jedino Gospod. A njemu treba jedino me ići, pazi, svo obožavanje, ne dio. Ja ne znam koji dio prve zapovjede je moguće ne shvatiti kad kaže svom dušom i srcem i umom i silama tijela svog. To znači da ne ostane prostora za nikoga, nimalo, nikad, u nijednoj mjeri. Jer u onoj mjeri u kojoj se ja dodajem umjesto Gospoda i Boga koji je Isus Krist obožava neki čovjek, u istoj toj mjeri je obožavanje zakinuto Gospodu. I sad bi uglavnom mogli mi stati i ostale bi na teologiji, ali vi znate da sam ja praktičan čovjek. Ovo nije teologija. O, hvala, ovo je život. Krist je život. On nije religioznost. On je život. Jer u tom slučaju se ne može obožavati jedino Gospoda, a kad se ne obožava jedino Gospod, onda se događa ili nastupa zapamtite riječ razdvajanje. E, razdvojen od njega, gotov. Jer u njemu je sve. U njemu je. A do njega su samo jedna vrata. I to je Isus Krist. Nema i neće biti drugih vrata. I tko ide drugim putem, on sebe okrada za blaženstvo, za milost, za blagoslov. I to je djelovanje zlog. To je bio Ivan 10, 1 i 9, a onda pazi 10, jer lopov je došao, to je Satana, ubit, ukrast i uništit. A ja sam došao, kaže Isus, da ovčice imaju život i da ga imaju u izobilju. Di je taj život?
Di je taj život? Di je taj život? O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse. A kad se ne obožava jedino Gospod, onda se pojavljuje ili događa razdvajanje koje uništava vezu ili općenje s njim, a time i životnu sreću koja izvire iz te veze. Jer vidi, sad ćemo se pomoliti, već je ovo išlo daleko. Da vas podsjetim na čuvenog Ivana 15:1-17, gdje on 7 puta govori da mi trebamo ostati u njemu i on u nama, i da se to događa kroz ljubav. Nema drugog načina. I u tom sjedinjenju, pazi, on kaže 11. stih Ivana 15, ovo vam govorim, što? O sjedinjenju sa mnom, Isus. Da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. To vam govorim dalje isto 7-8 stih, da sve vaše molitve i 16, da sve vaše molitve budu uslišene i da donosite rod koji proslavlja Oca. Di su te molitve? Di je taj rod? Hvala ti Isuse, idemo se pomoliti. Hvala tebi Oče na čisto istine. Hvala tebi što si ti nama razotkrio tako jasno. Hvala ti veličanstvenu sliku tvog plana ljubavi za sva tvoja bića. O, hvala ti Oče. Hvala ti Oče Isuse. I na tom svjetlu mi možemo spoznati i razumjeti međuodnose i procese u stvaranju koji stoji za svega što si ti izgovorio u svojoj svetoj riječi. O, hvala ti Oče Isuse. Hvala ti na tome. Hvala ti Oče. Hvala ti na objavama čiste istine koje su ujedno i objava i objašnjenje. Hvala ti što nam govoriš otvoreno u svezi najvažnijega, sebe, nas i našeg međuodnosa. Oče naš, to je temeljni odnos. Sve je počelo i sve završava u tom odnosu. Oče naš, djeca svemogućeg Boga, o, hvala ti vječnog Oca. Hvala ti Oče na objavama čiste istine. Hvala ti na tome što nam toliko jasno pokazuješ koji put vodi do tog sjedinjenja, jer si ga sam u Kristu Isusu popločio svojim svetim životom na zemlji. Mi znamo put, Ivan 14:4-6, mi znamo put. Hvala ti, hvala ti i volimo te. O, hvala ti Isuse. Ja se molim da svaka riječ večeras bude izgovorena u sili Duha svemogućeg Gospoda, da ruši sve one satonske utvrde, jerihonske zidine, neistine, lažne doktrine koji spriječavaju da se svjetlo tvoje ljubavi probije do srca. O, hvala ti Oče, da to srce osvijetli i osnaži i ostvari u njemu željeni učinak, a to je preporod. Hvala ti, neka riječ bude silna, neka drobi zidine sa maljem u komadiće. O, hvala ti Oče. Hvala ti Oče. Ja se molim da svaka riječ bude zgodna u duhu ljubavi, da ta riječ usađena bude njegovana. Hvala ti, hvala ti. Da milost bude na njoj ko kiša, ko rosa, dok ne uzraste u stablo života. O, hvala ti Oče, tako će i biti. I neka bude izgovorena na svjetlu čiste istine u božanskoj mudrosti, da svi ove jednostavne međuodnose o kojima sve ovisi, a opet ljudi su toliko obmanuti da im to izmiče, neka riječ bude svjetla, neka osvjetljuje, neka raspršuje tamu, i nema tame koliko god gusta bila koja može nadvladat protiv ove riječi. O, hvala ti Oče Isuse, tako će i biti. Amen. Dobro, idemo na drugu stvar od koje spašavamo ljude. Pa kaže ovako, hvala ti Isuse, di objave. Znači, i dalje govorimo o tome da je za uspješan zemaljski život ili za to da uspješno završimo ovo naše zemaljsko hodočašće nužno spoznat tko je, hvala ti Isuse, svemogući Bog koji je naš Otac, da bi mogli s njime, jer prije ne možemo, uspostaviti narušeni odnos koji se uspostavlja kroz ljubav.
jer mi smo mu odbili priznavanje u prapočecima i to je dovelo do pada i odbili smo njegovu ljubav koju nam on zbog zakona vječnog reda ne može dati na silu. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Stoga je shvaćanje i primjena prve zapovjede od najveće važnosti. I ja vam ponavljam, nitko u nijednoj crkvi gdje vjeruju u lažnu doktrinu o trojstvu osoba, nigdje ne može ispuniti tu zapovjed. Ni u vladajućoj crkvi zbog marijanskog kršćanstva i svetaca. Ovaj seminar i ova knjižica ima moć spasiti ih od tog idolopoklonstva. Hvala ti Isuse. I hoće ako su voljni, vi ste dokaz toga. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dakle, iz knjižice o Mariji, ovo je bitno da razumijete ovaj dio. Objava 4752, obožavanje Majke Božje. O, volimo te Isuse, majka mojeg zemaljskog tijela je bila od... Ne moja, nego mojeg zemaljskog, to je pravilan izraz. Majka mojeg zemaljskog tijela, to je to. To je to. Majka mojeg zemaljskog tijela, to je to. Majka mojeg zemaljskog tijela je bila određena od vječnosti da bude roditeljica spasitelja čovečanstva. Ona je posjedovala svjetlosnu dušu koja se utjelovila na zemlji radi ove uzvišene misije. Marija je dakle nepalo biće. Hvala ti. Kategorija duhova koji su ostali vjerni Otcu prilikom otpadništva Lucifera. O, volimo te, sišla po zadatku. Time ona bila čista i savršena u poređenju sa njezinim zemaljskim sestrama, misli se na druge ženske duše, to jest na druge duše utjelovljene u ženskom tijelu, gdje su to pala bića, pa je ona poredbeno s njima čista i bezgrešna za razliku od njih. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Unatoč tome, ona i dalje bila trebala prožijeti mučan život kako bi postigla najviše blaženstvo u duhovnom kraljevstvu, da postane istinsko dijete Božje, da postigne potpuno sjedinjenje sa mnom, jer se to može dogoditi samo na zemlji kroz život ljubavi i patnje. A Marija je i ljubila i patila. Ona jest postigla, ona jest ostvarila svoj zemaljski zadatak. Hvala ti Isuse. Time što je ispunila njezinu misiju, ona je sasvim izvjesno stekla pravo da se smatra za najsvetije biće u duhovnom kraljevstvu. Pošto je zbog njezine patničke staze na zemlji, ona bila postala slika Božja. Ona je dakle potpuno ostvareno postojanje. Nema dalje od toga. A volimo te Isuse. Njezina ljubav za mene ju je postavila u stanje patnje koje je također produhovilo njezino tijelo. Znači, Marija je kao Isus uzašla sa cijelim tijelom. Potpuno ostvareno. I u duši, slika Božja, i u tijelu, produhovljenje. I time je ona bila sjajan primjer majke koja trpi vrlo duboku žalost nad njezinim djetetom. Pazi, međutim, božansko obožavanje koje je ukazano od strane ljudi nije u skladu sa mojom voljom. Mi ćemo objasniti zašto. Mi znamo zašto, ne govorimo na pamet. Uvijek ima zašto. Ona je zasigurno bila majka mojeg zemaljskog tijela. To je pravilan izraz. Majka mojeg zemaljskog tijela. Ali ja bi to nazvao da ljude razumiju, znači krojačica mojeg zemaljskog odjela. Ne moja, nego mojeg zemaljskog odjela. Ona je zasigurno bila majka mojeg zemaljskog tijela, ali u duhovnom kraljevstvu ona je svjetlosno biće koje puno ljubavi i mudrosti želi pomoći vama ljudima za dobiti svjetlo i kao rezultat blaženstvo, kao i svako drugo svjetlosno biće, jer svako svjetlosno biće stalno motri i nastoji oko onih koji su još u potrebi za spasenje. Ne može drugačije. Mi na zemlji koji smo u svjetlosti činimo isto, a oni na nebu još više. Svi. To je normalno. Jer onaj koji ima ljubav ne može drugačije. To je znači nema razlike. O, volimo te Isuse. Blaženstvo, evo ga, blaženstvo u duhovnom kraljestvu je moguće jedino, evo ga, tu idemo, u sjedinjenju sa mnom. Ja hoću da vi razumijete riječ sjedinjenje, jer to je svrha našeg postojanja. I svaki vid razjedinjenja je djelovanje Sotone.
i dok si u razjedinjenju si pod utjecajem Satone i to je stanje palih bića i on te želi u tom stanju. O, volimo te Isuse. Blaženstvo u duhovnom kraljestvu je moguće jedino u sjedinjenju sa mnom, ali duša može jedino postići ovo sjedinjenje kroz svjesnu težnju i srdačnu vezu sa mnom. Sa mnom velikim slovom. E sad, kad kaže sa mnom, onda su Marija i sva druga bića dolje i gledaju u njega. A gledaju u njega jer je vidljivo Isusu Kristu. Koji je sišao na zemlju kao sin Božije, uzeo Mariji svoje zemaljsko odijelo i ostvario misiju na križu i tu se stopio u potpunosti s Ocem i od tad je njegov lik i oblik i ime u vječnosti i sva svjetlosna bića uspostavlja odnos s njime za svoje najveće blaženstvo i Marija. I Marija to zna. Ako itko to zna, onda Marija zna. E vidi, ovo je jednostavno, njima izmiče. Dakle, blaženstvo u duhovnom kraljestvu i na zemlji, u duhovnom kraljestvu je moguće jedino u sjedinjenju sa mnom, kaže Otac koji je svemogući Bog, a On je u Kristu vidljiv za duhovna bića i o tome seminar. To znači da je Marija ispred i teži sjedinjenju s njime u kojem vidi svog Boga i Oca u Kristu Isusu. Marija to zna jer je potpuno prosvjetljena. Ali duša može jedino postići ovo sjedinjenje kroz svjesnu težnju i srdačnu vezu sa mnom. Pazi, time ja, evo prva zapovjed, time ja trebam biti jedina dostojna misao na umu neko tko želi postići blaženstvo. I to je treća stavka prve zapovjede, svaka misao. Sve meni, kaže Bog i Otac, a On je u Kristu vidljiv za sva bića i za Mariju i za nas. Znači, ona stoji pored nas i gleda u njega kao i mi i ima blaženstvo u sjedinjenju s njime kojega vidi u Kristu Isusu, koji nije njezin sin. On je bio sin Svevišnjega, ona mu je samo sad... Ne, čak ni ona, on je kroz nju satkao njemu njegovo fizičko odijelo, sve njemu. I to odijelo je produhovljeno nakon križa, duša se stopila s Ocem zbog ljubavi i žrtve. I Otac ga je uzeo za svoju sliku i za svoje ime, za vječnost i blaženstvo svih bića, pa tako i Marije. Hvala te, ovisi o tome da li je sve u njima usmjereno k njemu i da li su u potpunom predanju i ljubavi prema njemu. I u tom sjedinjenju kojem svi teže, oni nalaze blaženstvo, jer u tom sjedinjenju sa Bogom koji je njihov Otac, oni uživaju božansku kvalitetu života i djeluju u jednakosti s njime kao Bogovi. I Marija to zna. Da li vi mislite da će ona potpuno prosvjetljena, potpuno ostvarena, druge na putu voditi k sebi? A volimo te Isuse. Ne mere. A volimo te Isuse. Ovo je dostupno razum. On treba, time ja trebam biti jedina dostojna misla na umu nekog tko želi postići blaženstvo. On treba pokušati postaviti vezu sa mnom svojevoljno, bez da na njega utječu duhovne sile. Jer kad bi to bilo dozvoljeno, svaka bi osoba, znači, kad bi duhovnim bićima, ovdje Mariji i bilo kojem drugom svjetlosnom, bi bilo dozvoljeno utjecat na bića zbog njihove siline, to bi bila prisila. Jer kad bi to bilo dozvoljeno, svaka bi osoba osjetila njihov utjecaj, budući je njihova ljubav za ljude kojima žele pomoć golema. Pazi, duša me napustila svojevoljno, ona se meni mora povratiti svojevoljno. Ma koji utjecaj od strane svjetlosnih bića bi bilo ograničavanje slobodne volje? Čin slobodne volje je dobrovoljna naklonost volje da se okrene meni, koja sebe izražava u svjesnom udruživanju sa mnom. I ovo nastojanje će biti poduprto od strane svjetlosnih bića na svaki način. Kojo? Volja da se biće potpuno okrene k njemu od kojega se svojevoljno odvojilo i da se sjedini s njime. E to je poduprto, samo to. Oni ne mogu podupirati bića da budu van reda, jer su sami unutar reda.
čin slobodne volje. Dakle, duša me napustila svojevoljno, ona se meni mora povratiti svojevoljno. Ma koji utjecaj od strane svjetlosnih bića bi bio ograničavanje slobodne volje? I čin slobodne volje je dobrovoljna naklonost. Čin slobodne volje je dobrovoljna naklonost volje da se okrene k mene. Znači, mora sve biti k njemu svojevoljno, jer je volja problem. Ona je ostala slobodna, ona je dovela do pada i mora biti slobodna da se pad neutralizira ispravljanjem greške koja se dogodila pri padu. Čin slobodne volje je dobrovoljna naklonost volje da se okrene k mene, koja sebe izražava u svjesnom udruživanju sa mnom. Koja sebe u svjesnom udruživanju sa mnom. I ovo nastojanje će biti poduprto od strane svjetlosnih bića na svaki način. Pazi. Ali obožavanje bilo kojeg svjetlosnog bića je pogrešno usmjerena volja. I zato Mariji ne smije ići ništa, ni 1%, ni 0,001%. Jel ovo vi razumijete? I ona, jer je potpuno ostvarena, dijete Božje, sjedinjena s Ocem, slika Božja, ona njih ne može voditi nigdje drugdje nego do toga. I stoga ona ne može podupirat nikakva ukazanja, nikakve senzacije koje ljude odvode od toga. I hvala ti Isuse, o čemu jasno govori drugi dio knjižice broj 1 o obožavanju Marije, majke Isusovog ljudskog tijela. Hvala ti Isuse. Jel ovo vi razumijete? Radi se o sjedinjenju, a ono se odvija kroz ljubav. Ta ljubav mora spoznat objekt svoje ljubavi i onda po prirodi ljubavi njemu da svu ljubav. I ako je ljubav podijeljena, onda nije sva ljubav. I ne može se dogoditi sjedinjenje. A jedino u tom sjedinjenju duša može primiti od njega ono što je odbacila, a to je snago i svjetlo i time blaženstvo. I zato ljudi nisu dobro. Jel ovo vi razumijete? O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse. Ali obožavanje bilo kojeg svjetlosnog bića je pogrešno usmjerena volja. Svjetlosna bića žive u ljubavi za mene. Ona me neprestano časte i slave i nikad ne žele, govori o Mariji, prihvati za sebe same jednu počast od strane ljudi. Oni odbijaju. To je njima odvratno. Ne mogu. Njima biće drhti od toga. Jel ovo vi razumijete? Budući oni prepoznaju i priznaju u meni biće koje je najdostojnije obožavanja i u njihovoj poniznoj ljubavi za mene odbacuju svaku počast za njih same. Kako oni osjećaju da ju ja jedini zaslužujem. O, volim te Isus, ovo ćemo ponoviti. Ovaj seminar ima moć razoriti te obmane i spasiti ljude od idolopoklonstva, što je marijansko kršćanstvo i svetačko obožavanje i klanjanje i molitve, jer to je kardinalni grijeh koji je Izraela po primjeru iz povijesti 1. Korinčanima 10:1-13 doveo do toga da su svi izginuli u pustinji i današnji ljudi će isto izginuti u pustinji u kušnjama jer neće imati snage. Neće imati snage. Nema. Nema. Samo jedan. Pazi. Pazi, izlazak 23. Govori o Isusu. Evo, ja šaljem svog anđela. To je poslanik. Malak na hebrejskom. Ja šaljem svog poslanika pred tobom. Kad govori Izraelu, govori našem duhovnom čovjeku. Jer cijela povijest se seli unutra. Ja šaljem svog anđela pred tobom da te čuva na putu, pazi, i da te odvede na mjesto što sam ga odredio za te. Da nije to ono možda mjesto iz Ivana 14:2-3, sasvim izvjesno. Da nije to možda taj put o kojem on govori kasnije u 4:6, sasvim izvjesno. Pazi, evo ja šaljem svog anđela pred tobom da te čuva na putu i da te odvede na mjesto što sam ga odredio za te. Pazi na njega i slušaj. Inače, Svedenborg prevodi ovo mjesto, to je izlazak 23:21, ovdje kaže pazi na njega, ali Svedenborg prevodi njegovo lice.
Sjećate se kad smo objašnjavali lice, da to označava unutrašnjost, a ovdje kvalitetu Isusa koja je božanska. Pazi na njegovo lice i slušaj njegove naredbe i ne opiri mu se, jer on ne bi oprostio vaše krivnje, jer je moje ime na njemu. Ha, volimo taj. Čije ime na njemu? Na poslaniku. Ime Gospodnje. Ovo je o Isusu. Ali ako rado budeš slijedio njegove naredbe i činio sve što kažem, pazi, bit ću neprijatelj tvojim neprijateljima i pritisnut ću tvoje tlačitelje. Jedino snagom koja je kroz njega, u priznavanju njega, ljubavi prema njemu i sljedbeništvu njemu, možeš svlada njegovom snagom sva zla u tebi, što je sedam naroda iz obećane zemlje kananske, dok su još oni bili tamo prije Izraela. Oni su grupno svako zlo u čovjekovoj volji. O, hvala ti, isti svaka neistina koja proizlazi iz te zle volje. Hvala. Zbog čega su oni morali pobiti svaki narod i srušiti svaki narod je sva zloća, grad je sve neistine, a sve životinje su sve njihova djela u kojima nema ničeg istinito i ničeg dobrog. O, hvala ti Isuse, o tome govori. E, pazi, ako budeš činio sve što ti kažem, o Isusu govori, i slijedio njegove naredbe, bit ću neprijatelj tvojim neprijateljima i pritisnut ću tvoje tlačitelje, to je unutra. E onda će sve mogući biti u snazi s tobom, onda ćeš nadvladat. A inače si poražen. Nemaš snage se odupri zlu u tebe, poražen si. A zlo je u tebe. Narodi u zemlji kananskoj su zla u tebe. A Jošua predstavlja Isusa ili primjenu istine koja mijenja zlu volju ako primiš istinu u svoj pokornosti. O, hvala ti Isuse. Moraš istrijebiti svaki narod i sruši svaki grad i pobit sve živo. To duhovno znači da moraš svako zlo, svaku neistinu, o, hvala ti Isus, otklanit. Evo, to me stavi zavjet. E pa je sad ovo, ne klanja se, ta će moj anđeo ići pred tobom i vodit će te kamorejcima, hetitima, to su sad nazivi pojedinačnih zala, kanancima, hivicima, jebusejcima koje ću istrijebe. To znači gotovo, moraš ih, ne smije ostati ništa njihova. Ništa od stare volje prije Krista, ništa od stare pamete, ništa, to je preporod, ništa ne smije ostati, ništa, ništa. Ne klanjaj se njihovim bogovima, ne služi im i ne radi po njihovim djelima, nego ih unište i razori njihove kamene spomenike, to je idolopoklonstvo. A služite Gospodu Bogu svojemu, evo ga, samo njemu. E onda će on blagosloviti tvoj kruh i tvoje vino. E onda neće biti među vama ni jedne bolesti. E onda neće biti ni jedne pometkinje i ni jedne koja pobacuje i ni jedne nerotkinje. E onda će on ispuniti broj tvojih godina. To znači da ćeš duševno doći do savršenstva. Jer godine su stanja koji dane. Duhovna. E vidi, ovo je jedini put k napretku koji je unutarnji, k savršenstvu, i drugog nema dok ne spoznaš glasnika, priznaš njegovo ime na njemu, slijediš ga i s njegovom snagom nadvladaš zla i neistine i uđeš u savršenstvo. Hvala ti Isuse. Ili ne. Ili ne. Ili ostane u porazu. Hvala ti Isuse. Ali obožavanje bilo kojeg svjetlosnog bića je pogrešno usmjerena volja. Ali sad govori o Mariji, ovo je knjižica o Mariji, ovo je objava o Mariji. Mi znamo da oni obožavaju Mariju. Mi znamo, ja znam, ja pitam, ja gledam, ja kupim knjigu pa čitam. O, molim, volimo te Isuse, oni mole, oni se klanja, oni zahvaljuju, oni utječu, oni zaklinju, oni zahvaljuju, oni časte Mariju. Jel to istina? Sasvim izvjesno. Pa kaže, ali obožavanje bilo kojeg svjetlosnog bića je pogrešno usmjerena volja. Ona mora biti usmjerena samo jednome. I to ne 45%, jer dok je 45%, 55% i dalje saltonsko. Ne 68%, jer dok je 68%, 32% i dalje sotonsko.
Ne 94%, jer dok je 94% o volimo te Isuse, 6% i dalje sotonsko. 100%. U kojoj si ti crkvi? Ja sam u crkvi 100%. Volimo te Isuse. 100%. Ali obožavanje bilo kojeg svjetlosnog bića je pogrešno usmjerena volja. Pazi, svjetlosna bića, govori o Mariji, pazi, nemojte me krivo shvatiti, ona je nepalo biće, ostala je vjerna u prapočecima kad je Lucifer otpao i veliki broj savršenih bića. Zbog oholosti, ona je ostala vjerna, sišla po zadatku, zbog ljubavi i patnje ostvarila svoj zadatak i ispunila osobnu misiju, stopila se s ocem u duši i produhovila tijelo zbog patnje, uzašla s cijelim tijelom i sad je slika Božja, dijete Božje i biće jednako Bogu, Bog s malim slovom. I takvo biće je sjedinjeno s njime i svoje usmjereno k njemu i iz te ljubavi je spremno dati ljubav svima. Koju usmjerava tako da njih dovede do istog stanja, a to znači da sve makne od sebe. Jer ona zna, ako itko zna, onda ona zna da na drugi način neće postići ono što ona postigla, ona hoće da postigne. Ha, volimo te Isusa. Svjetlosna bića žive u ljubavi za mene, ona me neprestano časte i slave i nikad ne žele prihvati za sebe same jednu počast od strane ljudi. Budući oni prepoznaju u meni, Otac govori, biće koje je najdostojnije obožavanja i u njihovoj poniznoj ljubavi za mene odbacuju svaku počast za njih same, kako oni osjećaju da ju ja, Otac, jedini zaslužujem. A ne bi vjerovali, taj Otac je Isus Krist. Pazi. Svatko tko je svjestan, o hvala ti Isuse na svjesnost. Svatko tko je svjestan istinskog odnosa svjetlosnih bića sa mnom, čija se svjetlosnih bića ljubav za mene rasplamsala u blistavi plamen, će također razumjeti pogrešne misli ljudi, ja to razumijem, koji hvalati ukazuju takvo obožavanje Majci Božjoj kakvo se sada odvija. To je jasno ko dan. Ali zbog toga što oni nisu svjesni odnosa, međuodnosa, i zato što nemaju ljubav prema njemu koja daje prosvjetljenje, onda oni ne mogu razumjeti pogrešnost tih misli. I to je izjava da im je svijest poremećena. Razumijete? Jer ovo je jako jednostavno. Ovo nije teško. Postocima gledano, ni 1%. Ni 1. Ne 2, ni 1. U kojoj si ti crkvi? 100%. Jedinome Gospodu Bogu, našem vječnom Otcu, Kristu Isusu. Jer Otac i On su jedno i Otac je u njemu, u svoj punine, za nas vidljiv tjelesno. Emanuel. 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 Bog s nama. Hvala ti Isusu. Oni će razumjeti da to ne može biti u skladu sa mojom voljom, budući ljudi učinkovito stvaraju drugog Boga za sebe. Nije li tako? Biće kojim se oni klanjaju i iskazuju počaste, jeste spremni, koje ono, Marija, ne želi prihvatiti. Budući bi ljudsko biće, zašto? Jer ona zna, trebalo jedino uvijek stremiti uspostaviti, ja se spremni, odnos sa mnom kako bi postiglo njegov cilj, jer imamo cilj dok je još na zemlji, a cilj je odnos njime. O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse.
O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse. Ovo ćemo ponoviti. Oni će razumjeti da to ne može biti u skladu s mojom voljom, znači obožavanje koje se danas daje Mariji, gdje oni učinkovito stvaraju drugog Boga. Hvala ti Isuse. Hvala ti. Znači biće kojim se oni klanjaju, iskazuju počaste. Hvala ti Isuse. Koje ono biće, jer je prosvjet, ne želi prihvatiti. Budući bi ljudsko biće trebalo jedino uvijek stremet uspostaviti odnos sa mnom, kaže Otac, kako bi postiglo njegov cilj dok je još na zemlji. E, o tome je seminar. Sjećate se da mi nismo teolozi, teorije loze, nego smo praktične. Mi hoćemo, naša je namjera postići cilj. O, hvala. Naša je namjera cilj. Naša je namjera cilj. Naša je namjera postići cilj. Mislim, moja je namjera postići cilj, a ja vas potičem da bude i vaša namjera. Vi možda ne morate vi možda samo hoćete sudjelovati, samo malo da se razmrdate, ali moja namjera je postići cilj. O, hvala ti. E, sad idemo na knjižicu. E, sad idemo na knjižicu. O, volimo te Isuse. Ovo je radna verzija. Hvala ti Isuse. Zato je još sva nesložena, ali nema veze. Idemo na objavu 7.8.2.8, jer ona ima važnu rečenicu, jer tamo idemo. Pazi što on kaže, jer ovdje idemo. O, odnos. Zapamtite da se radi o odnosu. I da su svi odnosi u ljubavi. I da je to cilj. Uspostavi s njime, koji je sama ljubav, vezu kroz ljubav ili Bogom određeni odnos. O, hvala ti Isuse. I to na zemlji, jer je život na zemlji posljedica pada koji uključiva narušavanje tog odnosa zbog greške svjetlosnih bića u prapočecima, koju su oni napravili u potpunoj svjesnosti svojom vlastitom voljom. Jel ste li ovo razumjeli? Ovo je bitno. Ovo je bit svega. Zato smo tu. Prva zapovjed nije prva, zato što on nije znao što će s njom, pa evo bacao je onako iza leđa i ispala je prva. Nego je prva jer je najvažnija, jer sve ovisi o njoj. Sve ovisi o njoj. Dakle, pazi prema kojoj rečenici mi idemo. Vjerojatno nećemo čitati cijelu objavu da stignemo. Još imam puno toga lipoga za kazat. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Pazi gdje idemo. I otud, znači kad shvatimo, će sve većom gorljivošću plamtjet vaša ljubav spram Isusa Krista, u kojem ste prepoznali vašeg Oca od vječnosti. E, to je namjera. Da jednostavno sagoriš od ljubavi sve nečisto što stoji između vas i da kroz tu ljubav sjediniš sebe s njime, jer ne možeš nas, on te ne može prisiliti, vi stopiš se s njime i u tom stapanju, pazi što kaže, i u koje, znači u Isusu, vam ja dodjeljujem beskonačno blaženstvo. O, volimo te Isuse. O, e, tamo idemo. Ali ne može se tva ljubav raspati, jer ja vidim, oni više vole Mariju. Je li tako ili nije tako? E, to je idolopoklonstvo, duh Antikrista, pobjeda Sotone i propast. Promašen zemaljski život. Je li ovo vi razumijete? Bolje vam je razumijeti jer je narod u potrebi. Bolje vam je razumijeti, slušajte i čitajte dok ne razumijete. Nemojte samo na sebe misliti jer je narod u potrebi. O, hvala ti se. Dakle, objava 7828 iz knjižice broj 16, treće, na dopunjeno i prerađeno izdanje, Isus jest Krist. To znači Isus jest Bog. Hvala ti Isuse. Zove se Bog je duh koji je sebe očitovao u Isusu. Zašto? Da mu možemo pristupiti i da možemo s njime, s Bogom, ne s Isusom, on je Otac, i da možemo s njime uspostaviti najintimniji kontakt. Pazi, u Isusu, jer drugdje ne možemo. E, zato Isus. U kojoj si ti crkvi? Ja sam u crkvi 100%. Ja sam u crkvi 100% Isus. E, viš, u toj crkvi,
Hvala ti Isuse. Mi ili naša ljubav, hvala ti Isuse, sve većom gorljivošću plamti za njega, u kojem sam i vi, ako ste nasjetno, prepoznao mog oca od vječnosti. E zato seminar. Jer ocu od vječnosti, koji je naš svemogući Bog, ili svemogućem Bogu koji je naš otac, njemu ide sva ljubav. Ali mu je ne možeš dati u doktrini o trojstvu, jer ga nigdje nema. Svugdje je pomalo. Ali kad ga ovdje prepoznaš, onda tamo ide sva ljubav. E onda si na pravoj poziciji i onda možeš primiti od njega. I onda kaže, i u kojem, znači Isusu, vam ja dodjeljujem beskonačno blaženstvo. To znači blaženstvo koje nema kraja. Volimo te Isuse. Dakle, to je bila namjera ovog seminara. A od ovog vas spašavam. A još imam nešto što vam želim pročitati. Bog je duh koji je sebe očitovao u Isusu. Hvala ti Isuse. Vi ne bi trebali zamišljati vašeg Boga i stvoritelja kao striktno ograničeno biće. Sad govori o samoj Božjoj suštini. Vi ga ne bi trebali pokušati dovesti u vezu sa formom. Jer onda bi vaša ideja uvijek bila pogrešna. Jer on je duh i nadilazi ili prevazilazi ikakvo ograničenje i time formu u njegovoj suštini. Budući se nešto ograničeno nikad ne može podudarati sa mojom prirodom, koja je potpuno savršena i time beskonačna. Ja ću vam sad objasniti jednu vrlo važnu stvar. Ovo je baš bitno. Zato krećemo ponovo od onoga što smo na početku objašnjavali. Ovo sam čula za kraj. Pazi. Budući se nešto ograničeno nikad ne može podudarati sa mojom prirodom, koja je potpuno savršena i time beskonačna. Jer ja sam duh koji ispunjava i prožima sve. Znači Božja suština, Božja priroda. U mojoj prirodi ću ja biti vječno nedokučiv za moje žive tvorevine. To smo mi. Jer iako su moje žive tvorevine bile eksternalizirane od strane mene, to znači postavljene izvan ili odvojene od mene zbog slobode volje i vlastitog razmišljanja, premda su u meni, hvala ti Isuse, u najvišem savršenstvu, one su ipak, dakle tvorevine, jedino iskrice ljubavi, isijane od strane vatre moje ljubavi i eksternalizirane kao pojedinačna bića, pazi, koja bi međutim bila nesposobna ugledat vječni izvor svjetla i snage ako bi im ja sebe ukazao u mojem punom izobilju blistavosti, pošto bi oni bili uništeni kada bi se suočili sa zračećim svjetlom. To je 1. Timoteju 6.16 i izlazak 33.20. Boga nitko nikad ne može vidjeti i ostati na životu, jer bi zamro da mu se on objavi u njegovoj veličanstvenoj sile. Hvala ti Isuse. I kaže izlazak 33.20 i 1. Timoteju 6.16 kaže, Boga nitko nikad nije vidio, on prebija u znači nema pristupa moru svjetla. Jednostavno bi te to uništilo. E pazi sad ovo. Ovo je sad bit. Sad ovdje prekidamo, idemo nešto naprijed. Ja hoću da ovo razumijete. Pazi. Objava 5623, samo dio čitamo. Dolazimo do biti. Zašto ljudi nisu dobro? Vidjet ćete biti. Jer oni rade matematičke pogreške. I onda ispadaju iz jednadžbe i ne mogu doći do rezultata. Hvala te Isuse. Dakle, Božja suština vidljiva u Isusu Kristu. Samo dio objave. Znači, on je duh neograničen, ne možeš ga staviti u nijednu formu, nadilazi formu i u njegovoj biti je nedohvatan, nedostižan, nepristupačan, jer bi ga stvoreno biće kao iskrica, to biće kao zraka i sunca. Ono je takvo u odnosu na sunce, a u odnosu na njega si još manji. Ili on je još veći. Ti bi jednostavno zamro. Pazi ovo. Ne istraživa Božja suština, pazi, ostaće vama ljudima problem dokle god živite na zemlji. A ni u duhovnom kraljevstvu nećete moći potpuno riješiti ovaj problem, budući je Božje biće nedokučivo. Pazi, jer svako je biće kao jedinka ograničen pojam, i dok Bogu zaista biće ne može biti osporeno, pazi, on ipak sve obuhvaća.
i također ispunjava svako pojedinačno biće u stanju savršenstva. Kao i u stanju nedostatnosti, dok nije savršeno, u kojem biće, međutim, još opstaje. Dakle, od Božje je snage oživljeno, inače bi moralo nestati. Dakle, Bog kao život, kao duh, kao biće, jedini život, On daje život svim pojedinačnim bićima, stvorenim od strane njega, bila ona savršena ili nesavršena, ne mogu opstati mimo njega, jer On je jedini život i izvor života, i svi su oni u njemu i po njemu, i žive zbog veze s njime. Bez obzira u kojem su stanju, pazi sad. Moći sebi predstaviti Božju suštinu bilo bi tako zastrašujuće za biđe. Znači, on sad ukazuje problem toga što mi ne možemo uspostaviti kontakt sa Božjom suštinom, jer bi mi nestali, a opet objasnit će, mi težimo kontaktu jer ljubav od njega nas prožima, a ljubav teži sjedinjenju. Što sad? U toj se muci ljudi nalaze cijelo vrijeme. Ovo je bitno rješenje, jer to je priroda stvari. Znači, ljubav od njega te proživa, i ljubav kao priroda stvari, ili ljubav, priroda ljubav je da traži sjedinjenje, a izvor s kojim se želi sjediniti je nedostižan, i to je muka za biće. A volimo te, Isuse. Moći sebi predstaviti Božju suštinu bilo bi tako zastrašujuće za biće da se ono više ne bi usudilo njega pozvat i žudit sjedinjenje s Bogom. Znači, ti žudiš sjedinit se s onim koji ti daje toliku ljubav. Pa to je i na zemlji. Tebi se drago vidi s nekima koji ti daju ljubav, jel' tako? E sad zamisli izvor te ljubavi, dođeš k njemu i umreš. Ideš, volim te, i sam onako, da je bar unesijes, nego ono totalno zamreš, onako totalka. A sve u tebi te vuče k sjedinjenju. Zamisli to. Pazi. Znači, moći sebi predstaviti Božju suštinu bilo bi tako zastrašujuće za biće da se ono više ne bi usudilo njega pozvat i žudit sjedinjenje s Bogom. Biće ne bi moglo podnijeti beskrajnu veličinu njegovog bića, ono se ne bi radovalo svoj slobode, jer bi bilo uplašeno pred beskonačnošću njegovog bića. Zbog čega bi se ono sada osjećalo preslabo da ljubi. Iz toga bi samo iščezlo u strahopoštovanju. A to ona ne bi ostvarila bit stvaranja. Jer on ne želi da oni umru, zamru, krepaju od straha. On želi ljuba. E sad ide ključ. Se spremni? Ali ovo je jednadžba problema. Ljubav daje ljubav da bi ljubav bila uzvraćena. Ali onaj koji daje ljubav je nedostižan za one koji ima daje ljubav zbog prirode stvari, i kad bi oni došli k njemu zbog sjedinjenja, to bi bila smrt. Iz toga su oni nezadovoljeni, ali ni on nije zadovoljan. Ovo isto mnogima izmiče. Dok su oni nezadovoljeni, on isto nije zadovoljan. Jer on želi njihovu sreću, zato ih je stvorio. Jedan od najboljih elemenata ovih predavanja gleda vaša lica. To šteta što propuštate. Jednom ćemo skrivenu kameru držati na jednom seminaru, morat ćemo to izvesti. Evo, Saši se to sviđa, vidi ga. To ćemo u Sloveniji organizirati. Ali Bog želi biti ljubljen. I ovo ljudima izmiče, kao... Znate da su ljudi ograničeni zbog neljubavi, i onda on kao on samo sebe gleda. Kao ono, ja tebi ću platiti svoga, ali ti meni nikad nećeš platiti, ti ćeš meni platiti svoga. I sad on uopće ne razumije da isti užitak ili ljubav plaćanja, on uskraćuje drugome. I ljudi su toliko ograničeni da on ne razmišlja da ljubav isto želi biti ljubljena. To njima ne padne na pamet. Da, možda i njemu isto žao. Jer ako mi njega ne možemo spoznat, on je ko nepostojeći. Jer vi mislite da to njega zadovoljava? Zamisli,
onaj koji ti daje ljubav do te mjere da te ljubav vuče prema njemu da se stopite, je nepristupačan. Bio bi mu užasno uspješan plan. Ali Bog želi biti ljubljen i zato on skriva sebe, pazi, u svojoj punini. Ma gdje to on sebe, da nije možda u Isuseku našem? A, volimo te. Znači, centralni stihovi za naš seminar i naše nastojanje su Kološani, ovim redom, Kološani 2.9 i Kološanima 1.19. U njemu, Isusu, prebiva punina božanstva tjelesno. Jer svidjelo se Bogu ovom nastanit u njemu svu svoju puninu. Zašto? Pa evo, zato što on želi da ga ljubimo. Aha. A volimo te, Isus. Ali Bog želi biti ljubljen i zato on skriva sebe u svojoj punini. Ono što proizlazi iz njega, pazi, iskre su njegove beskonačne vatre ljubavi. I ove iskre su nešto jednake suštine kao on sam. Znači, zrake sunca su jednake suštine kao sunce iz kojeg su proizašle. Iz toga te iskre su također sposobne ljubiti. Pazi, ovo, ja hoću da vi ovo razumijete. Nemojte ovo promati. Bog žudi njihovu ljubav. A mislim, odakle ti žudiš ljubav onoga koga ljubiš, a u tebi od njega ljubav, i to je priroda ljubavi. Jel ti kad palo na pamet da on isto kao ljubav, isto žudi ljubav? Aha. O, hvala ti, Isus. Bog žudi njihovu ljubav i zato dolazi pred njih kao jednako biće u Isusu Kristu. Da bude od njih ljubljen u svoj iskrenosti ili dubini za kojom on čezne. A, on isto očekiva. Terezice, a? Kak ti znaš kad trebaš doći, a? A, molim te, Isus. Hoćemo ponoviti. Ovo je ono, to je to. Hvala ti, Isuse, na čisto istinu. Ajmo. 3, 4. Čista. Slavlja Isusa Krista. Ajmo mi iz početka, samo sažeto do ovog dijela za ljubav. Znači, s obzirom da je on nedokučiv, neistraživ, nepristupačan, nedodirljiv, bez opasnosti da biće zamre, biće nema koristi od njega dok je on toliko od njega udaljen. Ali on kao ljubav želi ljubav bića koja je stvorio, jer ih je stvorio za izmjenu ljubavi, jer ljubav ne može drugačije. I zbog toga, jer u protivnom, ako bi kontaktirali samu bit, pazi što se događa, moć sebi predstaviti Božju suštinu, znači samo Božje bi božansko biće, to ono božanstvo prebiva u njemu, ali ovo božanstvo, pusti njega, božanstvo koje je u njemu, ono je nedokučivo i nepristupačno. Moć sebi predstaviti Božju suštinu bilo bi tako zastrašujuće za biće da se ono više ne bi usudilo njega pozvat i žudit sjedinjenje s Bogom. Biće ne bi moglo podnijeti beskrajnu veličinu njegovog bića i ono se ne bi radovalo svojoj slobode jer bi bilo uplašeno pred beskonačnošću njegovog bića. Zbog čega bi se ono sada osjećalo preslabo da ljubi i stoga bi samo iščezlo u strahopoštovanju. E pa je sad, ali Bog želi biti ljubljen. To je bio razlog za stvaranje u prapočetku.
Ali Bog želi biti ljubljen. I zato on skriva sebe u svoj punine. Ono što proizlazi iz njega, iskre su njegove beskonačne vatre ljubavi. I ove iskre su nešto, znači biće, nešto jednake suštine kao i on sam. Stoga također sposobne ljubiti. Jer one su zračenje božanske ljubavi, kojima je do duše dana individualnost ili zasebno djelovanje razmišljanja, ali su u njihovoj biti i dalje ljubav od ljubavi. Pazi, Bog žudi njihovu ljubav i zato dolazi pred njih kao jednako biće u Isusu Kristu, da bude od njih ljubljen u svoj iskrenosti, dubine i prisnosti za kojom on čezne. O, volimo te Isuse. Za kojom on čezne. On čezne. O, volimo te. Pazi. A pazi sad na našoj strani. Objava 6641. Pazi, to ćemo kasnije čitati, ajde idemo nazad na ovo, je baš bitno, dobro, pazi. Znači, nastavljamo, vi me pak ne trebate vizualizirati, znači, vraćamo se na objavu, 7.8.2.8, Bog je duh koji je sebe očitovao Isusu Kristu, a sad znamo i zašto, i znamo gdje se očitovao u punine, da mu tamo damo ljubav za koju on čezne i u tom sjedinjenju, da on nama da sve što nam ima zadat, a to je božanska priroda, da budemo Bogovi sinovi svevišnjega, i to je dostupno samo u Isusu, u tom odnosu, gdje u Isusu priznajemo Oca i njemu dajemo svo obožavanje, što je svrha ovog seminara koji potpuno uništava trojstvo osoba i mariologiju i sve to, sve te svecologiju. Vi me pak ne trebate vizualizirati na nijedan drugi način nego kao božanskog iskupitelja Isusa Krista. Pazi, u njemu sam ja postao vidljivi Bog za vas. U njemu je vječni, beskonačni duh sebe očitovao. U njemu vi vidite mene i sposobni ste ga gledati lice u lice. Pazi, time sam vam ja osobno dao formu ko on. On koji je nedostižan, nedokučiv, nepristupačan, jer mi tražimo kontakt i ne možemo ga drugačije ostaviti nego na našoj razini, a to je kroz formu. I zato je on odabrao formu, ispunio je sa sobom, ona je postala jedno s njim i kroz tu formu je zauvijek dostupan tim bićima zbog svog i njihovog blaženstva, jer se samo tu na jednakoj njima ili nama razini može odvesti jedinjenje koje je svrha našeg postojanja. Je li vidite koliko su skrenuli u stranu? E, zato čista istina. Zato. I ako ovo vama protiv naroda, onda ste baš zaslijepljene. Je li vidite koliko su skrenule? Ovo je crkva 100% ljubav za Isusa. Ovo je crkva prva zapovijed. Marko 12, 29 i 30. Ja spoznajem da je Isus Gospod Bog jedini. I Ivan 20, 28 i Ivan 13, 13. Da je on Bog istiniti život vječni, da njemu ide svo obožavanje. Prva Ivanova 5, 20 i mi se čuvamo idolo poklonstva. Hvala ti Isuse. Prva Ivanova 5, 21. Stoga Isusu 100%. Ne 98, ne 100%. Vi me pak ne trebate vizualizirati na nijedan drugi način nego kao božanskog iskupitelja Isusa Krista. U njemu, o, hvala te Isuse, sam ja postao, volimo te Isuse, vidljivi Bog za vas. U njemu. U njemu je vječni, beskonačni duh sebe očitova. U njemu vi vidite mene. U njemu vi vidite mene i sposobni ste ga gledati licem u lice. Zašto? Da mu hvalimo frizuru. Ne, nego da ga ljubimo. Hvala ti Isuse. Time sam vam ja osobno dao formu, vama koje sam bio eksternalizirao, sad su to one opet iskrice, iz moje ljubavi i moje snage, kao moje žive tvorevine, o, volimo te Isuse. Pazi, vječni duh koji ispunjava svu beskonačnost, i dalje, on se nije potrošio, je ovu formu, to je Isus, prožeo sa svjetlom i postao za vas vidljivi Bog. E, to znači Isus jest Krist. E, sad idemo, jeste spremni? Preskačemo dio. E, otud će sve većom gorljivošću plamtjet
vaša ljubav spram Isusa Krista, volimo te Isuse, u kojim ste prepoznali vašeg oca od jesiliga. Zato, jer njemu ide svo obožavanje, sva ljubav. Ljubav ide, sva ljubav. To je zakon od vječnosti. Sve isijan od mene se mora vratiti meni. Odnos je dijete i otac. Isus nije bitan u tom odnosu. On je samo forma za uspostavu tog odnosa. Odnos je otac, dijete. Zato oče Isuse. Zato ga Izaja najavljuje 9.6. Bog silni i otac vječni. Zato on kaže, tko vidi mene, vidi oca, Ivan 14.9. Jel ovo vi razumijete? Odnos je dijete, otac. Isus tu nije bitan na razini principa, na razini suštine. On je bitan kao forma s kojom uspostavljamo odnos i da se ta jednadžba može ostvariti. Pazi ovo. I otud će hvalati Isuse sve većom gorljivošću plamtjet vaša ljubav spram Isusa Krista, u kojem ste prepoznali vašeg oca od vječnosti. Jesmo li? Pa jesmo, nego što smo, zato ova knjižica. I u kojem vam ja dodjeljujem beskonačno blaženstvo, jer u njemu sam ja, kaže on, Bog, ne dohvatni, ne shvatljivi, ne pristupačni, Emanuel, evo me s vama, tako mi je ime. Kako se ja zovem? Ja se zovem, evo me s vama. Jer u njemu sam ja sad u stanju bit blizu mojoj djeci. Otac, dijete. Oh, hvala te. Oh, jer u njemu sam ja sad u stanju bit blizu mojoj djeci. E sad idemo na objavu, samo što nismo. Objava 6641, Božja suština. Pazi sad ovo. Ale blaženstvo mojih stvorenja. Sad mi, do sad je govorio o tome zašto on čini sve da bi mu mi mogli uzvratiti ljubav. E sad, u tom odnosu je iza nas nešto. Ali objava 6641, poglavlje 3 knjižice Isus Jesus Krist, Božja suština vidljiva u Isusu Kristu. Ali blaženstvo mojih stvorenja se nalazi u tome što oni imaju vezu. Sjećate se, veza, odnos bio narušen. Svrha je uspostaviti odnos, u tom odnosu kroz ljubav događa se sjedinjenje, usjedinjenje, stapanje s ljubavlju, i kroz to stapanje uživanje božanske kvalitete života, što je dijete Božje, ili Bogovi, malim slovom, sinovi Svevišnjega. Ali blaženstvo mojih stvorenja se nalazi u tome što oni imaju vezu sa mnom, njihovim stvoriteljem, u svjesnosti življenja i djelovanja u zajedništvu sa mnom. S njime. Odnos je dijete, otac, ne Marija. Dijete, otac, ne sveci. Dijete, otac, ne ljude. Dijete, otac, a otac je u Kristu vidljiv. Stoga dijete, Isus Krist, u kojem vidim oca. I Marija u istom redu, u prvom redu. O, hvala ti na Mariji koja u prvom redu. Najbolje i tebi biti u prvom redu. Hvala ti, Isus. Znači, i njihovo blaženstvo se nalazi u tome što oni imaju vezu sa mnom, njihovim stvoriteljem, u svjesnosti življenja i djelovanja u zajedništvu sa mnom. Spoznaj, pazi, spoznaj da su ljubljeni od mene. Oh, ja imam. Oh, hvala ti na toj spoznaj. Ja znam da moj otac mene ljubi. Što to znači? Ja znam da me on štiti, da se skrbi za mene i otklanja sve prepreke i probleme. O, volimo te, Isuse. O, volimo te. Ja znam. E to. Hvala ti, sam mogao biti iznad. Spoznaj da su ljubljeni od mene, pazi, i stalnom primanju moje snage ljubavi. Pazi, pazi. Ovo blaženstvo, znači spoznaja da smo ljubljeni i stalno primanje ljubavi. E pazi, ovo, to je već blaženstvo, je pojačano činjenicom da sam se ja, otac, prethodno njima nepojmljivo i nedokučivo biće, amen, o tome smo govorili, to su prva poglavlja knjižice, njima vidljivo približio. Da sam za oblikovano biće, znači
biće koje ima formu također primio jedan oblik, da, znači Isus, da sada sa mnom kao s nečim istovjetnim s njima, jer mi ne možemo uspostaviti pravi kontakt osim na našoj razini. Sa nečim istovjetnim s njima mogu komunicirati ili družiti se i djelovati, jer snaga ljubavi koja teče kroz biće Isus u njima uzrokuje takvu žudnju da budu sjedinjeni sa mnom u najdubljem i najvolimo te Isuse prisnijem zajedništvu. A hvala te Isus. Pazi, znači sad mi možemo s njime komunicirati, družiti se, djelovati, jer snaga ljubavi koja teče kroz biće u nama uzrokuje takvu žudnju, to je normalno, da budemo sjedinjeni s njime u najdubljem i najprisnijem zajedništvu. E pazi, u Isusu Kristu. U Isusu Kristu. Kao sve ispunjavajući duh, ja ne mogu biti vidljiv mojim stvorenjima, ali sam se mogao skloniti u jednu formu jednaku njihovoj vlastitoj. Mogao sam se nastaniti u jednoj formi, u takvoj punini. Kako je to moguće shvatiti? Ja se nadam da vi ne mislite kad on kaže u punini da je to u punini. Ne, to je u punini kako mi možemo shvatiti. Volimo te Isus. Hvala te Isus. Dok je ona bila još zemaljska materija, da bi potom beskrajno, pazi, prosvjetlio produhovljenu formu, tako da sam ja sad bio i ostao vidljiv mojim stvorenjima koja mogu podnijeti pogled na nju. Mi ga sad možemo gledati i uspostaviti taj kontakt. O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse. O, hvala ti Isuse. Tu ćemo stati što se ovog tiče. Znači, ja hoću da mi razumijemo da je on uzeo formu Isusu Kristu, on nedokučivi, on nedohvatni, on nepristupačni, zato što žudi ljubav. A mi mu možemo dati ljubav njemu samo na našoj razini, inače nema sjedinjenja. Mi nismo u stanju uspostaviti zadovoljavajući odnos s njime koji je nedokučiv, nepristupačan, nedostižan. O, hvala ti Isus, i zato je on uzeo formu na našoj razini zbog sebe i zbog nas. I u tom sjedinjenju koje je svrha našeg života, u toj prisnoj, intimnoj, dubokoj ljubavi, mi ispunjavamo svrhu našeg postojanja i doživljavamo naj veće blaženstvo. O, volimo te Isuse. Ja hoću da vi razumijete da je on zadrža tu formu u duhovnom kraljestvu i da drugog Boga bića nikad neće vidjeti do njega. Bića koja su se toliko pročistila da mogu prebivati u njegovom prisustvu će prebivati u Isusovom prisustvu. Po Hebrejima 12:14 nastojite oko posvećenja i mira sa svim ljudima, jer bez čega nastojite oko posvećenja i mira sa svim ljudima i bez čega nitko neće vidjeti Gospoda. Nema drugog lika i imena za Boga i Oca na nebu i na zemlji osim Isusa Krista. I stoga Marija stoji u prvom redu ispred Isusa Krista i vidi u njemu, jer ga spoznaje, Oca i svemogućeg Boga i obožava ga kao takvog. I odbija, jer je u presvijesti da njoj ide. Mislim, zamisli biti u takvoj presvijesti i od njega uzimati išta. Mislim, ne možeš. Biće ti se protiv. Hvala ti Isuse. Završit ćemo sa nečim zanimljivim. Isto iz Svedenborga, nebo i pakao. Zanimljivo. Bog neba je Gospod Isus Krist. Prije svega se mora znati tko je Bog neba. Nebo misli se na duhovni svijet, a kasnije objašnjava tko je Bog neba, Bog je i zemlje, jer Isus kaže da nam je sva vlast na nebu i na zemlji, to je znači božanska vlast, Matej 28:18. Prije svega se mora znat tko je Bog neba, budući o tome zavise sve ostale stvari. Jer u odnosu s njime, hvala ti se, možeš primisliti, jer zavise sve ostale stvari, jer tek kada spostaviš odnos s njime, možeš primiti sve ostale stvari. Kroz svo nebo, nitko drugi nego Gospod Isus Krist nije priznat kao Bog neba.
ovo je nakon 27 godina neprestanog prebivanja u duhovnom svijetu i u svjesnom stanju, prenošenje informacije u naše sfere. Znači, kroz svo nebo nitko drugi nego Gospod Isus Krist nije priznat kao Bog neba. Tamo se kaže, kao što je on osobno naučavao, naime, da je on jedno s Ocem, da je Otac u njemu, da onaj koji vidi njega vidi Oca i da sve što je sveto proizlazi iz njega, i to je Ivan 10:30, 35, 14, 9 do 11 i 16, 13 do 15. Često sam s anđelima razgovarao o ovoj teme i oni su nepromjenjivo, to znači uvijek, izjavljivali kako su oni na nebu, pazi, u nemogućnosti podijeliti božanstvo na tri. Budući oni znaju i percipiraju da je božanstvo jedno i da je to jedno u Gospodu Isusu Kristu. Oni su također rekli da oni iz crkve koji dođu iz ovog svijeta sa idejom o tri božanska bića, a takvi su svi skoro, ne mogu biti primljeni u nebo. Budući njihova misao luta od jednog božanskog bića do drugog, što je naravno istina, znate i sami, a tamo nije, e sad je ovo zakon duhovnog svijeta, a tamo nije dozvoljeno misliti tri, a govoriti jedan, jer to je stanje ljudi, oni misle tri, a govore jedan, znači ne znaju što govore, ili jedno misle, drugo govore, provjereno, ali tamo to nije dozvoljeno, to je zakon duhovnog svijeta. Jer na nebu svatko govori iz njegove misli, to znači misli se čuju. Budući je govor tamo neposredan proizvod misli ili zvučna misa. Tu misliš, a ne govoriš, a tamo promisliš i onda se čuje. Ne možeš sakriti. Volimo te Isu. Posljedično, oni u ovom svijetu koji su podijelili božanstvo na tri i prihvatili su različitu ideju o svakome, to je štetna doktrina o trojstvu osoba, i nisu tu ideju učinili jednom, nisu je ujedinili i centrirali u Gospoda Isusa Krista, znači da je punina tog trojstva ljubavi, mudrosti i sile u Kristu, nisu je učinili jednom i centrirali u Gospoda Isusa Krista, ne mogu biti primljeni u nebo, budući je na nebu razmjena svih misli. Kako pa? Čuje se zvučno, što misliš? I prema tome, ako itko dođe razmišljajući tri, a govoreći jedan, on bi smjesta bio otkriven i odbačen. Ovo je inače zakon duhovnog svijeta. To se može vidjeti duhovnim okom, jasno. Vi si ostavite vrijeme pa si to pročitajte, bit će sutra na mailu. Ali neka bude znano da svi oni koji nisu razdvojili što je istinito od onog što je dobro, znači koji nisu samo koji nisu filozofirali samo, nego su ljubili u skladu s istinom, znači nisu odvojili dobro i istinu iz riječi, vjeru od dobročinstva ili vjeru od ljubave, prihvaćaju u drugom životu kad su bili podučeni nebesku ideju o Gospodu Isusu Kristu. Ona ideja o kojoj govori otkrovenje, gdje on sjedi na prijestolju slave i vlada nebom i zemljom i svi mu se klanjaju, to je nebeska ideja o Isusu Kristu i to čini nebesku Kristovu crkvu koja je jedna jedina, i to je ono novo ime, sjećate se. Sjećate se, novo ime. Otkrovenje 3.12, novo ime, hvala ti Isuse. Nova spoznaj, novo obožavanje. I oni koji su živjeli ljubav, oni odmah prihvaćaju istinu, ljubav se veže na istinu, to hoće reći. Znači oni odmah nakon što su podučeni, a svima bude dana poduka, prihvaćaju nebesku ideju o Gospodu Isusu Kristu, da je on Bog svemira. A drugačiji od onih koji su razdvojili vjeru od života, koji filozofiraju, teologiziraju i prave se pametni, a ne žive istinsku ljubav, oni ništa ne mogu shvatiti, jer ljubav shvaća. Koji nisu živjeli u skladu sa pravilima istinite vjere. Oni unutar crkve koji su porekli Gospoda Isusa Krista i priznaju jedin Oca i sebe su upotvrdili u toj vjeri, su izvan neba. Jer u kršćanskom nebu, što je Novi Jeruzalem, samo jednog obožavaju. Isusa Krista, on je Bog neba i zemlje, on sjedi na prijestolju. Ali oni koji su odbacili Isusa, idu samo kao Ocu ili Bogu, kao Bog, oni ne mogu biti tamo. Hvala ti Isusa i volimo, dok se ne promijene.
a budućih nikakav upliv iz neba gdje se Gospod Isus Krist jedini obožava ne doseže, jer kao što smo rekli, svo božansko ide od Oca kroz Isusa prema ljudima koji priznaju Oca u Isusu, inače nema protoka. I ako nema protoka duha, hvala ti Isuse, ili upliva prema njima, oni budu lišeni sposobnosti da istinito razmišljaju u vezi bilo čega, i to je stanje ljudi na zemlji, to su oni poremećene svijesti o čemu smo ranije govorili. Nema prosvjetljenja nego u Isusu. I priznavanje Isusa i odnos s Isusom prima upliv, i kroz upliv primaš prosvjetljenje. I onda oni ne mogu shvatiti ove jednostavne stvari, kao što recimo danas objašnjava vezano za prvu zapovijed. To je toliko jednostavno, to njima izmiče. Znači, oni zato što su sebe odvojili od jedinog upliva mudrosti, svjetlosti koji je kroz Isusa, ako ga spoznaju, priznaju i sjedine se s njime, one su lišene sposobnosti da istinito razmišljaju u svezi bilo čega, i na posljetku oni postaju kao da su glupi, to znači ništa ne razumiju, ili pak govore glupavo i tumaraju unakolo ispuštajući neartikulirane zvukove, mlatarajući rukama kao da im u zglobovima nema nikakve snage. Jer, pazi, nema drugog kontakta sa Bogom Ocem od kojega sve primamo osim u Isusu. Tko nema sina, nema ni oca, 1 Ivanova 2.23. A vi vidite kojim oni putem hoće doći. Ne idu oni kroz vrat. Hvala te, Isus. Volimo te, Isus. Dobro, hvala te, Isusa. Kaže ovako, dječica koja formira u treći dio neba su sva uvedena u priznavanje i vjeru da je Gospod Isus Krist njihov otac. Dječica koja formira u treći dio neba su sva uvedena u priznavanje i vjeru da je Gospod Isus Krist njihov otac, i nakon toga da je on gospodar sviju, to je inače djela 10.36, time Bog neba i zemlje, to je Matej 28.18, da djeca na nebu odrastaju i usavršena su posredstvom znanja, to je kasnije objašnjeno, pazi. Oni koji pripadaju crkvi ne mogu dvojbi da je Gospod Isus Krist Bog neba, jer on je sam podučavao da je njegovo sve ono što pripada Ocu, Matej 11.27, Ivan 16.15, 17.2, te da mu je dana sva vlast na nebu i na zemlji. Matej 28.18. Znači, sve što je očevo je moje i da nam je sva vlast na nebu i na zemlji. Hvala ti, Isus. On kaže na nebu i na zemlji, pošto onaj koji vlada nebom, vlada također i zemljom, jer jedno zavisi od drugome. O, hvala ti, Isus, i volimo te, Isus. Hvala ti, Isuse, i volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Bilo je nekih duhova koji su za života na svijetu ispovijedali vjeru Oca, ali su o Gospodu Isusu Kristu imali istu ideju kao i o bilo kojem drugom čovjeku. Ja znam takve. I prema tome nisu vjerovali za njega da je on Bog neba. To inače nije kršćansko vjerovanje, kad je sam rekao da je on Bog neba i zemlje. Iz tog razloga im je bilo dozvoljeno tumarat unaokolo u duhovnom svijetu, te istražiti gdje god su željeli da li je postalo jedno drugo nebo, doli ono nebo od Gospoda, koji je Gospod neba i zemlje. Oni su tražili nekoliko dana, ali nisu nigdje pronašli ni jednoga, misli se na nebo gdje ima obožao ikoga osim Boga neba, a to je Isus. Ti su bili oni koji su mislili kako je nebeska sreća u slavi i vlasti nad drugima, a kako nisu bili u stanju dobiti ono što su htjeli, i bilo im je rečeno da se nebo ne sastoji od takvih stvari, oni postadoše ozlojađeni i žudjeli su za nebom u kojem bi mogli gospodariti nad drugima i biti istaknuti u časti kao na zemlji. Ha, volimo te, Isus. Nebo i pakao drugo do šesto pogalje. Evo, hvala ti, Isuse. Ovdje ćemo stati s ovom idejom. Ja hoću da vi razumijete da drugog Boga i Oca osim Isusa Krista nikad nećete vidjeti. Da je ta forma zauvijek njegova forma, njegovo lice, i da sva bića u duhovnom kraljestvu koja su prosvjetljena njega spoznaju kao Boga i Oca, njemu pristupaju, klanjaju mu se i obožavaju. O, hvala ti, Isuse. I kad utječu na ljude, ostavljaju im slobodnu volju, ali ih usmjeravaju u tom pravcu. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. I volimo te, Isuse. Stoga, najvažnije što trebate razumjeti jest
da je razlog za zemaljski život bio pad u prvom stvaranju i da se pad dogodio tako da su prosvjetljena bića, potpuno prosvjetljena bića, savršeni anđeli, zbog oholosti odbili priznat Boga i Oca i odbili njegovu ljubav. To je dovelo do pada i njihova se priroda promijenila. U tom stanju, odvojeni od Oca i bez ljubavi, oni trpe veliku agoniju, u slabosti su, nemaju normalnu snagu ljubavi dostupnu, nemaju ljubavi i nemaju svjetlosti. Oni ne razumiju ništa i hvala ti Isuse. Nema drugog načina da se to stanje obnovi ili da se oni vrate u izvorno stanje, da ozdrave, nego da isprave ono što su napravile, to jest da isto naprave što su na početku odbili napraviti, a to je da priznaju Oca i da mu daju ljubav. On je njima to omogućio tako što je na križu, hvala ti Isuse, došao na zemlju, onda je uzeo sav grijeh na sebe, ispatio zbog njega, skinuo ga s njih i omogućio im da ih ponovo njegova ljubav dotakne i prožme. Ako oni priznaju svoj grijeh, odreknu se svog starog gospodara, predaju mu život i onda ga ljube svom dušom i svim srcem i svim umom i svim silama tijela svog i na taj način uspostave s njime kontakt u ljubavi i kroz taj kontakt primi od njega svu ljubav i na taj način se sjedine s njime u ljubavi i kroz to sjedinjenje postanu istinska djeca Božja. I to je svrha ne samo našeg zemaljskog života, nego i našeg postojanja uopće. Hvala ti Isuse na ovoj prilici da smo mi na ovom seminaru mogli uzvisiti tvoje ime, preuzvisiti kako i valja. Moja molitva za sve vas da vi ovo više puta i čujete i pročitate i razmislite dok vama to u srcu ne bude živo, tako da onda to svjetlo možete staviti na svijećnjak da svijeti drugima koji su daleko od ovog stanja i time na putu propasti. Jer dok mi njega ne spoznamo i priznamo i ne uspostavimo kontakt s njime, mi smo u vlasti zlog. A to je mučno teško stanje u kojem se ljudi nalaze i na taj način su na putu propasti. Ova je misija usmjerena k tome da spasi od njih one koji su voljne. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Amen.